Poštovani gledatelji, evo nama opet ponedjeljka, 23. srpnja. Curi, ovaj mjesec svjetsko prvenstvo nas je hipnotiziralo i neka je. Sada se malo vraćamo u kolosijek. Danas najavljujemo koncert filmske glazbe, bavimo se i drugim umjetnostima. Tu su naravno i prilozi o ostalim aktualnostima. Pa krenemo redom. Znate li gdje su zadnjih par godina nastupali parni valjak, Prljavci, Crvena jabuka, Mostar? Ne. Sarajevo? Ne. Posušje, naravno. Tako danas imamo jedne goste iz Posušja koji će nam najaviti neku drugu svirku. Oni nešto kuhaju u pripremi. S nama su danas u studiju. Krenut ćemo dame. Gabriela Bešić, koordinatorica projekta koncerta. Vidjet ćemo kasnije što sve. Ivan Ramljak, glazbenik i još što šta. To je još jedan Ivan. S nama je Ivan Petrović. Također ga možemo predstaviti i danas kao glazbenika. Dobar dan svima i dobro vam došli. Dobar dan. Pa što se to kuha u Posušju? Ha, ovo lito ponovo pregaš programa svirki. Mi smo ovdje najviše radi ovog koncerta filmske glazbe kojeg smo došli promovirati. Znači 29. u nedjelju u Posušju će se održati prvi koncert filmske glazbe na ovim prostorima. Ja mislim, nek me neko ispravi ako griješim, jedan naš novi projekat, nova priča, jedna naša, tako rekući, zahvala našoj djeci koji su tokom srednje škole radili zadnjih par godina emisiju o filmskoj glazbi na našoj radio postaji. I mi smo to odlučili u okviru ove godine u jednu koncertnu priču. Pa ćemo vidjeti. Mene je taj naslov privukao filmska glazba, ali idemo malo kronološki. Prošle godine imali smo koncert, sve ove godine kombinacija mladih i nešto starijih pjevača i svirača. Onda se iz toga rodila Rock Akademija. Kako nam išla ta priča? A evo ovako, znači prošle godine 9.8. smo radili retrospektivu posuških bendova, znači kroz povijest. Vratili se neki 40 godina nazad. Skupili, tako rekao, staru gardu svirača koji su se ponovo okupili neki nakon 30 godina su uzeli instrumente u ruke ponovo. I jesu li zahrđali bili? Pa jesu, ali nije za zamjeriti jer šta će biti sa mnom za 30 godina, ne mogu reći, ali svaka im čast kako su oni to odradili. I kad smo vidjeli da je to dobro prošlo, stvarno je događaj bio, ajmo reći, na nivou, iz tog projekta se otvorila ova Rock Akademija. Znači, budući da smo saznali da u tom trenutku, ne saznali, nego bili svjesni da nema nijednog aktivnog benda, a toliko ona je retrospektiva ta dala bendova koji su kroz povijest svirali u Posušju. Posušje je bilo poznato po tome. Onda nije bilo drugog rješenja nego osnovati tu Rock Akademiju, kako smo je mi nazvali. Imamo nekih 27 polaznika za ovu sezonu. 14 ih je završilo. Imamo dotoka mladih svirača. Je, baš tako. Vrijeme znači, čini svoje. Već dva benda znači, su oformljena u Posušju sa tom djecom iz te Rock Akademije i imamo neku podlogu već za nekih narednih par godina. Gabriela, vi ste u ovim organizatorskim vodama, pretpostavljam, ne samo ove godine, nego i puno od prije. Pa, dogodi se, nije Posušje veliko mjesto da nakon nekoliko godina sudjelovanja u projektima Posuškog lita prepoznate ljude s kojima možete ostvariti nove projekte. Tako da se mi već, ne znam, 6-7 godina smo na istim projektima. Više ne moramo niti razgovarati o tome šta bi trebalo, već imamo istu priču. Drago mi je za mlade naše članove. Ivan je recimo zajedno sa mnom na emisiji Filmska glazba već 2 godine koju smo pokrenuli na Radio Plusu. Oni zapravo sami, učenici srednje škole, znači srednje strukovne škole Posušje i gimnazije Fra Grgo Marić Posušje, već 2 godine svaki petak u 18 sati imaju prilog, znači o kultnim filmovima, o filmovima čija je glazba morala ostaviti nekakav trag. I pokušali su, što je mene fasciniralo, promovirati upravo tu vrstu umjetnosti koja je za mene najkompletnija. Zapravo jedna likovnost, jedan zvuk, književni predložak i nešto što mladima danas najlakše može pripremiti. Istina, ja se slažem. Film je često podcijenjen. Da. Film je često podcijenjen. I onda smo, i oni su sami iz tog projekta je išla priča i Posuške kinoteke, pa se u
kafe baru Artistu Postušiću su bile projekcije filmova. Sad smo odlučili da je dosta bilo etera. Idemo na jedan divan prostor, na open air. I to želim napomenuti. Dosta u Postušiću, u svim tim bogatim, prebogatim programima Postuškog ljeta, je se definirala lokacija Trga hrvatskih branitelja kao lokacija na kojoj se događaju koncerti. Mi smo ove godine odlučili ponuditi jedan drugi prostor ispred zgrade općine. Mislimo da je izuzetno akustičan, estetski. U stvari, to je jedno... A opet na otvoreno. Otvoreno ljetno kino. Intimnije malo. Da, otvoreno ljetno kino. Tako da dosta stvari koje smo radili zapravo je ovo sad rezultat nekoliko projekata koje se rade paralelno. Rock Akademija, koncert sve ove godine, filmska glazba koju Ivan montira, on je zapravo urednik postelj montaže. Istina, teško je nekada razlučiti u puno tih, zaista puno zanimljivih događaja koji su u sklopu Postuškog ljeta, tko što radi, ali u biti svi ste povezani. Svi ste povezani manje više koliko. Ne mora, drugačije i ne ide. Jednostavno, kod nas svi ovi projekti, ja sam citirao i zadnji put na radiju kad sam gostao našeg generala Rojsa, kad mi rekao, kaže, Ivane, u nas svi projekti rade u ruk. Kod nas nema nekih planova ovog onoga. Tako je kod nas bila situacija. Znači, od jedne ideje od početka za ovo Postušje live koncert, ideje odmah smo krenuli u to jer znali smo ako bude priča rekla kazala ovo ono da ne od toga ništa. Tako je bilo i ove godine, ali stvarno pohvala ovoj mlađoj ekipi, Ivanu Petroviću i njegovoj bandi, ajmo reći. Stvarno odrađuju strašan posao i Postušje ima tu neku budućnost. Nisam ni ja nešto vrlo star, nije ni Gabriela, ali stvarno dobar temelj. Pa dobro, idemo čuti što kaže mlađa ekipa. Ivane, jesi bio na Bini prošle godine na ovom spomenutom koncertu? Jesmo, da, sudjelovali smo kao i dosta bendova. I ko bolje praši, stari ili mlađi? Bolji su mlađi. Mlađi imaju više energije, ili tako? Ja bih predložio da sada pogledamo, taj koncert je dostupan, on se može pregledati u cijelosti na YouTube kanalu, a da. Ja sam izdvojio iz tih, koliko, skoro 2 sata, nešto malo manje. 3:26, 21. 3:26 minuta. Izdvojio sam nekakav sitan pregled bendova koji su nastupali, malo atmosfere, pa pogledajmo. Dobro nam došli na koncert sve ove godine. Ljubav treba imat dušu.
Vidimo da ste to odradili na visokoj razini i da vam je bilo veselo i dobro. Rekao ja možda na početku, nekako kroz te priče izrodila se i Rock Akademija. Evo, znamo kako vi to uspijevate, organizirate. Znamo da Mostarska rock škola ima svoje izvore financiranja. Oni su se onako poprilično probili. Stanje kod vas? Evo ovako, prvo hoću reći da odmah da sam ja u tom projektu sam. Da sam ja sam i organizirao, znači i financije i sve. Škola je bila besplatna cijelo vrijeme, znači za sve polaznike i svi koji nisu imali instrumente besplatno su i dobili. Što se toga tiče? Što se ostalog tiče, od kolega predavača želio bi se odmah zahvaliti, znači Ivanu Petroviću, koji je kao maturant odvojio svoje vrijeme za ovo što nije lako, upisivanje fakulteta, ovo ono. Hvala mu. Druga je bila Manuela Žulj, Maša. Ona mi je isto pomogla predavati. Dalje da zahvalim profesorici Galji, ona je kupila usivač za prostor. Jako bitno. Jako bitno. Taj instrument nismo imali. I hvala Juri na korištenju opreme. Što se tiče same akademije, znači odlučio sam kad sam vidio ovdje na ovim kadrovima što smo sagledali da u Posušju u tom trenutku nema niti jedan bend trenutno aktivan, da moramo nešto raditi, da nešto se mora napraviti. Pokrenio sam tu Rock Akademiju sam, na kraju su mi spomenuti pomogli. Prijavilo je se dosta djece, nažalost nismo ih mogli sve prijemiti radi kadra. Ja nemam toliko znači, vremena. Znači, bilo ih je više nego što se moglo? Je, bilo je neki 38 prijava, a 27 je polaznika. Pa nije to baš tako malo, to je fina brojka. Je, meni je krivo stvarno što nisam mogao sve primiti, ali problem je taj moj nedostatak vremena. Radim više nekih poslova. Na kraju njih 14 završilo, raspoređeni u dva benda. Na kraju su imali nastup sa par pjesama. Nastup su perfektno odradili. Stvarno, još je pohvala i ovim putem. Na kraju su dobili, diploma je bila zamišljena kao jedna skulptura sa gitarom na jednom šahtu. To ćemo kasnije vidjeti, jedno pokrivanje koje ćemo pustiti. To je radio moj kolega kipar Ante Polić iz Posušja, hvala i njemu koji je sve besplatno napravio. Podijelili smo djeci da imaju za uspomenu, su sudjelovali tu. Planovi za budućnost su ili neka suradnja, znači da ja malo teret skinem sa svojih leđa, ili domaća ekipa da opet odradi, budući da mi za ovu godinu i Petrović ostaje tu, mislim, možda mognemo nešto i sami odraditi. Uglavnom, Rock Akademija će se nastaviti. Šta i kako će biti, nadam se da će javno saznat vrlo. Nadamo se. A ono prvo što nas očekuje, što možemo čuti, opet se vraćamo na ovaj koncert filmske glazbe i na radijsku emisiju. Ja bih još malo, nismo pojasnili kako je izgledala ta radijska emisija. Jeste vi tu puštali dijelove glazbe, soundtracka onog iz filmova, pa komentirali, kako je to bilo odrađeno? Zapravo, prvo treba pojasniti uopće pojam filmske glazbe. Postoje tri nekakve podjele. Imate filmske teme koje su snimane isključivo za potrebe filma. Dobro. Imate soundtrackove koji su rađeni za potrebe filma. Recimo, za prvu stvar, primjer je glazba iz Nina Rote iz filma Q. Ona je rađena za film. Soundtrackove koji su rađeni isključivo za film, primjer za to je, na primjer, Streets of Philadelphia za taj film. Recimo, ona je rađena namjenski. I imamo treću vrstu, to su soundtrackovi koji su zapravo upotrebljeni, već postojeći, da, neke već pjesme koje ali su preko filma postali ovoga poznati. Tako da smo mi tako koncipirali emisiju. Emisija se sastojala znači, i od promidžbe samoga filma, kao i obično su to filmovi koji su izuzetno vrijedni gledanja. Format emisije je znači, nekih 15 do 20 minuta sa najboljim soundtrackovima ili glazbenim temama, sa informacijama i o samom filmu, o broju nagrada, o sadržaju filma i sa preporukom da se pogleda evo sad nekad i koliko su oni uspjeli namontirati. Ja se recimo moram sad ovdje zahvaliti srednjoškolcima koji su pripremali te materijale, iznenađivali mene filmskim ukusom. Malo se iznenadite. Mislim, tko ne voli pričati? Kad vam neko donese, mogli bismo raditi profesorice Blues Brothers, recimo, što je kultni glazbeni film. I onda mi ovoga dosta elegantno nasnimimo taj dio, odnosno oni sve rade. Ivan sve namontira i emisija niti jedan put u ove dvije godine nije izostala. Znači, vrlo su profesionalni. To se jako je ovoga... I odgovorni. To sam htjela reći.
I onda kad nakon toga želite surađivati sa tim mladim ljudima, vi znate šta vas čeka. Potpuna odgovornost, organiziranost i savršeno odrađen posao. Fino, može se iz te teme puno toga izvući, recimo otvoriti linije za gledatelje, pa neka pogađaju onako neka tema koji bi to mogao biti film, nagradna igra, otvara se tu. Biće, otvara se puno toga. Pošto upravo u Posuću, u Cafe Bar Artistu postoji ovoga tema pub kvizova. Jedan od budućih pub kvizova bavit će se filmskom glazbom. Znači, imamo izuzetno pokriveno ovoga sve što bi moglo zanimati ljude vezano za film. I ovo je nekakav poklon, ovaj koncert je poklon tim ljudima koji izuzetno cijene filmsku glazbu. Pa, Ivan će nam reći što ćemo slušati na koncertu, otprilike. Na koncertu, znači, klasike filmske glazbe, ne znam, od starijih, poput Dobar loš zao ili nešto slično, Bonda, do... ne znam, nekih novih verzija. I nastupat će naravno i djeca iz Rock Akademije, ta dva benda, i bit će još raznih izvođača, a ne samo iz Posuća. A znači niste samo lokalni patrioti, bit će međunarodnog karaktera. Dobro, dobro. Važno za reći. Na koji način će biti izvođena filmska glazba? Hoće li to biti onako u nekom bendovskom izdanju ili... Jedan, s kojim instrumentima to bi ti pitati? Jedan namo nazvat kućni bend koji vježba već mjesec, dva, u kojem smo ja i Ivan. Još ima nas 4-5, znači s nama će nastupat više pjevača kroz, znači, različite pjesme, nekih 10 pjesama. Imamo još par gostovanja, dakle, bend prvo... Get Vintage ekipa iz Imotskog dolazi. Fino. Znači, sa svojim aranžmanom Prosjaka i Sinova radili su Arsenovu temu od Prosjaka i Sinova, budući da je to njima dole blizu kraj. I ovaj jedan kolega glazbenik, Ljubomir Glibota, je se vratio s Akademije iz Beča. Stvarno je napravio predivan aranžman, te stvari snimili su je. Dragi gledatelji, mogu i pogledat na YouTube-u taj klip. Odlično su uradili aranžman, stvarno sve pohvale, i nisam ni mogao ne zovnit ove godine, budući da Imotski nije toliko daleko, a samim pozivanjem njih dobivamo neki međunarodni karakter samog koncerta. Oni su to objeručke prihvatili i doći nam sa izvedbom tih Prosjaka i Sinova. Neka, bar je u Posuću, lako preskočite granicu. Evo jedno možda pitanje za svo troje, brzinsko. Koja je glazba bolja u Batmanu, u onome Tima Burtona ili Christophera Nolana? Pa ja sam uvijek za starije filmove, za starije verzije. Ja sam isto za to varijantu. A sad ću vam imam reći da je on za novije. Slažem s Ivanom. Dobro, evo i pred krajem ovoga razgovora, ja bih volio da mi možemo nešto ovdje zasvirati, ali neka razgovora. Tko će uvijek, što kažu, džaba svirati, ili tako? Ja bih samo htjela se navezati upravo na taj džaba riječ. Ovoga, svi naši projekti, ovaj projekt koji je bio prošle godine, projekt koji sad radimo, je projekt Posuće Live, koji je koncert 10.8. također, ovoga, nastavak promidžbe živih svirki. Ovoga, mi smo jako ponosni na to da je sve džaba, ali nije uzalud. Razumijete? I sve u Posuškoj režiji. Da. I možda kratka najava. Ja sam na početku razgovora spomenuo Crvenu jabuku, Prljavce, Parni valjak. Ove godine isto imate atraktivnu ekipu. Dolazi vam Divlje jagode. Divlje jagode, i tribute band od Bijelog dumeta. Dobri Splita ekipa. Tko bi rekao da u Posuću može biti toliko dobre svirke. Drago mi je da to ide iz godine u godinu. I evo, ja se nadam, ako ne kamerom, onda se vidimo privatno na koncertu filmske glazbe, a onda u kolovozu što već slijedi. Evo, ja i pozivam sve one koji ne vjeruju da u Posuću ima dobre svirke da dođu pa se uvjere. 29.7. u 21 sat na prostoru ispred zgrade općine Posuće, 10.8. na Posuće Live na Trgu hrvatskih branitelja, 12.8. na Divlje jagode isto na Trgu hrvatskih branitelja. Kada govorim o ovim svirkama u Posuću, pogotovo o lanjskom koncertu sve ove godine, ima jedan dobar citat. Kaže, da bi dočarao kako je nekada bilo teže svirati i pjevati, jedan od sudionika je kazao kako mnoge pjesme nisu pjevali u originalu jer nisu prepoznali tekst. Ako im netko ne bi, recimo, poklonio ploču s tekstom pjesme. Pa to je stvarno kada čovjek malo razmisli, bez interneta nekada jedna bilo. Jedna anegdota s tog koncerta na tu temu. Jedan stariji glazbenik koji je nastupao na tom koncertu je došao meni jedan dan na probu i rekao, pa ja nemam tekst. Ja govorim, pa dobro, mislim, printat ćemo, skinit ćemo s interneta. I onda, šta je zanimljivo, ja sam došao na iduću probu, on ima tekst napisan u svojoj bilježnici,
koja je iz neke 60. ili 70. godine, gdje su i tekstovi ostali bilježnica i znači napisano u njemu kako se čita, odnosno kako se izgovara koja riječ, povuku, da, onaj, kako se izgovara koja riječ i naravno i taj tekst je dodan. Tu i kad sam vidio kako su oni to radili prije 30 godina, a sad ono, ja skinem s interneta tekst, stavim ga ispred sebe. Ili na mobitelu. Ili na mobitelu odmah za vrijeme nastupa fali ti tekst. Samo ga staviš ispred. Jasno, profesor je govorio kako su u početku rock and rolla u Hrvatskoj onako, većina tekstova je bilo baby baby, znači oni su čuli tu riječ i to je to. Opalimo baby. Ma ima nažalost i danas takvih tekstova. Ali ono što je mene fasciniralo dok smo pripremali prošlogodišnji koncert i prenijeli smo to i na ovu godinu, bez obzira što je u tim prijašnjim vremenima nedostajalo tehnologije, ti su ljudi razvili toliki osjećaj za profesionalizam. To je nešto nevjerovatno. Znači, tek onda kad oni su zadovoljni zvukom, onda može ići. Tako da smo dobili veliku dozu jedne odgovornosti prema publici upravo kroz njih, jer su oni izlazili jako odgovorno, dok se danas događaju odlični koncerti, ali su glazbenici opušteniji, jer imaju ogromnu tehničku potporu. Uh-huh. Tako da smo dobili jedan savršen nivo originalnosti, profesionalnosti, iskustva, kreativnosti i to prenosimo i na koncert filmske glazbe i na koncert Posluša live. Dobili smo od vas lijepu pozivnicu. Ivane, Gabriela, Ivane, hvala na vaše vremenu. Hvala na pozivu.